Bog svima, ja sam Ana. Stavi se. Ja sam Ana, diplomirani sam ekonomist i dizajner nakita, to sam se naknadno prekvalificirala. Pola svog života živjela sam u Sinju, ostalu polovicu sam u Zagrebu, inače radim 2 posla. Obožavam putovanja, zdravu hranu, vježbanje, šetanje i općenito iskorištavanje života na pozitivan način. Koliko te ljudi prati na društvenim mrežama i što smatraš uspjehom u tom smislu? Pa imam više profila, imam poslovni, imam ovaj privatni koji je za moju dušu. Na poslovnom profilu me prati oko 6-7 tisuća, na Facebooku poslovnom 14, a ovaj koji je za moju dušu je 14.700 i on mi je posebno drag i uz njega mi je vezan blog kojeg jako volim pisati. Gdje nalaziš inspiraciju za sadržaj koji objavljuješ? Pa mislim da sadržaj, odnosno inspiracija više nađe mene, jer moj profil je nekako profil preporuka i mislim da onda nekako inspiracija nađe mene jer objavljujem recimo putovanja i onda objavljujem to što mi se događa na putovanju. Volim preporučiti ono što ja proživim, volim podijeliti sa drugima ili ako napravim neku finu klopu, muž ili ja, onda preporučim to, tako da mene i više inspiracija nađe nego što ja tražim nju. Jer mi je nekako Instagram očuvanje mojih trajnih uspomena, pa dijelim ono što mi se događa u tom trenutku. I kako nastaje tvoj content? Od ideje, realizacije, tko te fotka? Pa fotka me najčešće sestra, muž ili prijateljica, jer kad smo na putovanju sa nekim od njih troje sam, onda me oni fotkaju, obično prije putovanja sam pogledat par YouTube videa, neko poziranje i to, jer uvijek zaboravim pa si malo osvježim. Ako treba neku fashion fotku ili netko, najčešće sestra jer je profi fotograf, a doma najčešće stalak za slikanje. A inspiraciju, pa baš kao što sam malo pre nabrojala, ako je neka dobra klopa, onda najprije pojedemo to što smo napravili, ali sutra napravimo to isto dok muž recimo kuha, ja pripremim scenu kako će to izgledat, jer mora sve biti na brzinu da to pofotkamo, da se ne ohladi jer šteta da propadne hrana. Tako da inspiracija uvijek je tu prisutna, a fotkaju neki od njih troje. Kako obrađuješ fotke? Imaš neki savjet? Obrađujem u Lightroomu, prije sam u jednoj aplikaciji, sam zaboravila ime i ona je isto dobra, ali Lightroom je puno bolji. Koristim ga već zadnje 3 godine, u biti sam si kupila jednu presetu koja mi odgovara uz sve moje fotke. Jer najčešće vidim da ljudi imaju, ne znam, jednu presetu za ljeto, jednu za zimu, ali sam se ja nekako pronašla tu jednu koja mi je za bilo koju fotku, bila ljetna ili zimska. I ona radi to da malo ublaži crvenu koja ide prema narančastoj ili plavu koja ide prema tirkiznoj i jednostavno se prožima kroz cijeli zid. Nekako je to moj savjet, u biti da se uvijek koristi ista i u Lightroom je zbilja jednostavno. Kad uzmete tu presetu, sve što trebate napraviti je samo malo poštimati svjetlost, brightness i to je to, zbilja jednostavno, ne može biti jednostavnije. Hvala ti na savjetu. Volim. I besplatno je. Najdraže lokacije za fotkanje u Zagrebu, u mjestu gdje živiš, u Sesvetama? U Sesvetama nema baš neka, eventualno bilo koja ulica, meni su lijepe te ulične fotke, kad se prelazi preko Zebe i slično, tako da to može u bilo kojem gradu. Tu u Zagrebu, sami centar grada mi je predivan, posebno od Kalča, Gornji grad, ali i ovdje Tomislavac, baš radi arhitekture, nekako su meni ove građevine i ova iza nas, Tomislavov trg je jedan od ljepših. Dobro, znači dobra lokacija. Dobra lokacija. Za danas, odlično. Koliko puta tjedno postaš? Ako sam na putovanju, onda je to postanje svaki dan, a ovako inače 2 do 3 puta. U biti nema pravila, ne opterećujem se s tim, ne opterećujem se sa statistikama i to, nego jednostavno dijelim ono što volim i kako bude, a najčešće oko 2-3 puta tjedno. A story je i češće, to je recimo objave na zidu, a story je ono što mi se događa. Naprimjer danas recimo bio fora doručak pa sam ga posnimila, sutra možda neće biti pa neću, tako da kad je nešto fora onda objavim. Smatraš li se utjecajnom osobom?
Što se tiče društvenih mreža. Da, što se tiče pa kad si ja pogledam na primjer taj broj pratitelja, to je recimo više pratitelja nego što grad Sinj recimo ima stanovnika. I kad si to predočim nekako te ljude, onda smatram da neki utjecaj imam. I nadam se da je pozitivan jer ja na svom profilu sve što dijelim je onako neki pozitivni savjeti ili ideje, nikad ne dijelim, nikad ne ulazim u neke trenutne događaje, polemike i slično, nego uvijek nekako idem na pozitivu, pa se nadam da i jesam jer sve što mogu dobiti je neka pozitiva. Koji ti je životni cilj? Pa u biti... Da li se on tiče društvenih mreža, da li je povezan, nije povezan? Pa nije, nego mene na primjer izreka ima vremena, nikako se ne slažem s njom, mislim da nema vremena i da trebamo iskoristiti svaki dan jer nikad ne znamo kad nam je zadnji, da životni cilj je jednostavno uživati u životu jer zbilja svaki dan treba zahvaliti na svakom danu. A možda bi istakla, možda htjela bi proputovati skoro cijeli svijet. Za sad sam na neki 20 nešto posto, Europa 80%, tako da negdje bi bar oko 70%. I htjela bi biti na svim kontinentima, za sad sam na 3. Posljednje pitanje, znači postavi si sama pitanje i odgovori na njega. Je li ima nešto što nismo pitali, a misliš da moramo znati? Niste. Meni je najdraže pitanje ono gdje ćemo iduće putovati. Pošto je sad zima, onda bi vjerojatno na neku toplu lokaciju, nešto egzotično. Ne mora to biti daleko, recimo mogu biti Tenerifi koji su blizu, ljudi uopće ne shvaćaju koliko su blizu, a egzotični su, lijepi su. Tako da uvijek svi mogu, nekako se ljudi ograničavaju da ne mogu putovati, a u biti mogu jer ne shvaćaju da u biti putovanja nisu tako skupa. Znači tvoje pitanje je gdje iduće putujem, a odgovor je pa, Tenerife. Mogli bi biti Tenerifi, da, premda sam vidjela akciju za Sejšele, Maldive i Meksiko. Vidjet ćemo. Dobro, nije toliko blizu, ali je svakako. Ali je drugi kontinent na kojem nisam bila. Lijepo je. 2 u 1. Ok, hvala ti Ana. That's it. Hvala vama.